Zdravo dragi moji, dobrodošli nazad na moj kanal, veliki pozdrav. Jedno od najkomentarisanih imena u turskoj televiziji u posljednje vrijeme je nesumnjivo Baris Baktaš. Najnovija izjava poznatog glumca pala je poput bombe na trač scenu. Njegovi komentari, posebno u vezi sa suprugom Gulum Baktaš i glumicom Yagmur Yüksel, s kojom je povezivan, izazvali su veliku pomutnju na društvenim mrežama. Njegova rečenica koja počinje sa "ja sam volio Gulum, ali Yagmur" je po mom mišljenju jedno od najupečatljivijih priznanja koje smo čuli u svijetu tračeva u posljednje vrijeme. Jer ove riječi kao da ukazuju ne samo na ljubavni trogao, već i na emocionalni preokret. Baris Baktaš, koji je dugo šutio o optužbama protiv sebe, konačno je progovorio. Izrazi koje je koristio u svojoj izjavi bili su iskreni i prilično poticajni na razmišljanje. Prema Barisu, emocije koje je doživio u svom životu nisu tako jednostavne kao što bismo mogli pomisliti. Iako je naglasio da su njegovi osjećaji prema supruzi iskreni, glumac također nije porekao svoju emocionalnu bliskost sa Yagmur Yüksel. Za mene je najupečatljiviji aspekt ove izjave Barisov izbor da otvoreno izrazi svoje osjećanje, umjesto da ih skriva. Obično čujemo opreznije i nejasnije izjave u svijetu tračeva. Međutim, ovaj put je glumčev prilično otvoren jezik izazvao eskalaciju kontroverzi. Nakon svih ovih izjava, sve oči su se prirodno okrenule prema Gulum Baktaš. Supruga poznatog glumca dugo je radije izbjegavala mnogo komentarisati glasine koje su kružile. Veliki pozdrav!